kao neki savjet bi vam svima zapravo htio dati da pokušate pričati i slušati što više ljudi koji su zapravo bili poduzetnici ako vi razmišljate da to napravite sami. Često nove ideje ne izgledaju svima ono dobro i onda zaista ako vjerujete, onda morate biti tvrdoglavi da to izgurate. Ako failate, kažete failali smo, nije uspjelo, probali smo, danas smo pametniji i znamo od bolje. Kažem, to će danas, sutra neko na CV-u gledat kao plus, a ne kao minus. I okej je nekad ne znat što želim, što mi se sviđa, što ne volim, ali idemo onda to vrijeme iskoristiti za učenje. Graditi sebe to ne znači samo ići u teretanu i dobiti jake mišiće. Graditi sebe znači ulagati u jedino blago koje vam niko ne može oduzeti, a to je znanje. Sa čistim i dobrim srcem sve je moguće.